Rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, komasacija i navodnjavanje teme su sastanka koji se jutros održao u zgradi općine Konavle. Zakonom o poljoprivrednom zemljištu kojeg je Ministarstvo poljoprivrede donijelo prije 2 godine, objašnjava ministrica Vučković, program raspolaganja zemljištem dodijelio se jedinicama lokalnih samouprava. Isto tako, zakon ide u izmjene jer svaka praksa donese i određene potrebe. Pa tako, aktivaciju zapuštenog poljoprivrednog zemljišta koje je ušlo šumsko-gospodarsku osnovu, potrebu digitalizacije kako bi svi natječaji bili vidljivi, transparentni, otvoreni. Sada, kad završavamo s tim izmjenama, onda se trebamo početi baviti i navodnjavanjem, komasacijom, što su isto tako, mogla bi sasvim otvoreno iskreno reći, teški problemi ove države koje se ne rješavaju na odgovarajući način već desetljeće. Načelnik općine Božo Lastić kaže kako se više od 70 godina čeka na rješavanje problema imovinsko-pravnih odnosa. Mi smo prije godinu i pol dana krenuli u realizaciju toga projekta i danas smo htjeli obavijestiti što radimo i koji su nam daljnji koraci. I evo, ministrica nam je, o svemu smo izvijestila, dala nam je podršku, dala nam je suport gdje očekujemo određenu financijsku podršku da bi završili ovu prvu fazu. Ministrica Vučković objasnila je kako površina od 130 hektara Konavolskog polja ima više od 1200 vlasnika ili suvlasnika, pri čemu je država vlasnik ili suvlasnik oko 60 do 70% tog zemljišta. Riječ je o jako kompleksnom procesu. Prvo ćemo završiti projektnu tehničku dokumentaciju, donijet ćemo određena olakšanja koja su vezana za rješavanje imovinsko-pravnih odnosa kroz zakon o komasaciji. Naravno da je pitanje vlasništva teško, vlasništvo poštujemo, ali ovo polje od strateškog interesa i mi taj problem trebamo riješiti upravo zbog opreznosti. Načelnik nije krenuo od cijelog Konavolskog polja, nego od pilot projekta od 130 hektara. Načelnik objašnjava kako se radi o dugoročnom procesu i da je projekt trenutačno u prvoj fazi kada se očekuje komasacija 100 hektara Konavolskog polja.